Možemo se onda i osvrnuti na ovo, kako vidite, riječi Dragana Stojkovića. Pa to je on. On na takav način pristupa, tako ide na svaku utakmicu, vjeruje u sebe, vjeruje u svoje igrače, drugačije ni ne može ni ne smije razmišljati. Takav je bio i nogometaš. Samouvjeren, hrabar, odličan igrač bio. A uistinu ima dobrih igrača, samo da imamo lagani pregled gdje ti igrači igraju. Jasno, Dušan Vlahović, Juventus. Pa nije samo Vlahović, ni Mitrović koji igra tamo odlično u Fulemu, pa onda Kostić koji igra perfektno sad u ovome. Ima ovo jedan iz Lacija, je li? Ima onaj jedan, da. Dva prezimena. Da, Sergej Milinković-Savić, mislim da. Imaju Tadića, stvarno imaju igrača, imaju... Ali imaju i Švicarci. Prekrasan. Koji su... Jedina slaba točka je, i to je problematično, je vratar kod njih. Slaže li se bivši vratar s time? Borjan. Ne, Borjan brani za Kanadu, da. Kak se zove Srbiju? Dakle, imaju naravno... Imaju dva vratara, jedan brani isto ima dva prezimena. Nemaju Dmitrovića također. Tako. Zamjenskog vratara, ali kad ste govorili o samouvjerenosti, Brazilci su samouvjereni i raspolažu s sjajnom ekipom i Neymar i Rafinha i da ih ne nabrajamo sve i uvjereni su da mogu do kraja. Pa ja vjerujem Brazilcima, zato jer imaju stvarno i oni imaju sad odličnu momčad imaju. I igrače koji su stvarno u odličnoj formi. I gledam malo i sve te, Vinicius je procijenjen sad kao drugi najskuplji igrač, nogometaš na svijetu. Da, Vinicius Junior. I Arsenalov dvojac igra, Gabriel Jesus, Martinelli. Igraju izvanredno, stvarno igraju perfektno. Neymar je u velikoj formi ponovo. Ali imat će oni velikih okapanja zato jer Messi stvarno, što je i Tomislav rekao, on se konačno nakon godinu dana praktički prazne igre u PSG-u ove sezone ponovo dignuo do vrha i igra stvarno perfektno i sjajno i okružen je odličnim igračima. Konačno, da. Što se H skupine tiče, koja se križa sa skupinom G, u kojoj su Brazil, Švicarska, Srbija i Kamerun, tu su Portugal, Gana, Urugvaj i Južna Koreja, sve redom ekipe koje su se što nedavno, što nešto malo ranije u povijesti sastajale ili u skupini ili u knockout fazama. Možemo li ovdje nekoga izdvojiti po vašem razmišljanju kao favorita? Je li to Portugal? Pa po ovom Portugal favorit, ali šta se sve dešava u zadnje vrijeme u Portugalu, oko Portugala i u kvalifikacijama i utakmicama koje se igrali još od Srbije i tako dalje, nisu na onom nivou, ne igraju, kako bi rekao, ni lijepo za oko, a nisu toliko ni kompaktni.